Sretni smo da smo ponovno u prilici organizirati sveučilišni sportski dan. To je jedan vrlo uspješan projekt studentskog zbora i alumni kluba na koji se vrlo rado odazivaju i zaposlenici sveučilišta u Dubrovniku. Divna prilika da ujedinjeni malo se podružimo, međusobno bolje upoznamo i da promičemo zdrav stil života. Sve je zamišljeno da se uspostavi nekakva interakcija sa studentima, da se u nekakvoj ležernoj atmosferi profesori sa sveučilišta i njihovi studenti druže i da se izmaknemo iz tih nekakvih uvjeta ili studentskih klupa. Satima se odradio natjecateljski dio, odnosno natjecateljski program, gdje se odradilo 5 sportova, dakle tenis, basket, nogomet, graničari i najvažnije naravno potezanje konopa. Nije isti doživljaj doživiti ovdje u učionici. No evo, malo smo se podružili, popričali i od ponedjeljka je sve drugačije. Pa evo, super, znači publika, sve je savršeno organizirano i baš mi je drago da sam dio, da sam se prijavio. Evo, mi smo se natjecali u nogometu gdje smo osvojili drugo mjesto i sve je bilo, organizacija i sve je bilo na savršenom nivou. Pa sve je bila super, baš je bilo zabavno, a ovako igrati u svijetu profesora, pa ono malo čudno, moraš ga pogoditi, nemaš pravo.